Intervju Medija Servisa. Poštovani slušatelji i gledatelji, dobar dan. Ja sam Andreja Baraća, naša današnja gošća je novoizabrana predsjednica Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa Nataša Novaković. Gospođo Novaković, dobro nam došli. Hvala vam. Za početak, vaš izbor u Saboru nije baš glatko prošao. Protukandidatkinja Dalija Orešković se povukla, oporba je bojkotirala glasovanje. Kako ste doživjeli tu krizu? Jeste li vi možda u nekom trenutku kada niste dobili u prvom krugu dovoljan broj glasova razmišljali da odustanete? Pa zapravo nisam se previše, moram priznati, nisam previše bavila svim tim medijskim i političkim pritiscima koji su bili onako dnevni. I pokušam se što više od toga odvojiti, zato što zapravo ja s politikom nemam nikakve veze. Ono što je da sam u nekom trenutku razmišljala o tome, međutim, da li da se povučem ili ne, međutim, nisam osoba koja se povlači. Kad sam već krenula u to, a doista sam željela taj posao, kad sam se na njega i prijavila, smatrala sam da onda je korektno i da do kraja idem. Izjavili ste da je Dalija Orešković radila dobar posao. Tako je. Zamjerila se predsjednici zbog njene odluke, pala i vlada. Jednako je kažnjavala i HDZ-ovce i SDP-ovce. Hoćete li nastaviti isto tako, hrabro i nepokolebljivo? Ili će vam možda biti uteg ova podrška HDZ-a koju imate? Pa mislim, ako gledamo povijesno, dakle, gospođa Orešković je izabrala SDP, pa nije se libila kazniti SDP i HDZ kada je to trebalo. Kazniti, to pod navodnicima govorim, dakle, osobe koje nisu se ponašale u skladu sa propisom. Ne mislim uopće da tu može biti lijevo i desno. Mislim da je propis poprilično jasan, iako ga treba poboljšati. I definitivno ću se podjednako ponašati i prema lijevima i prema desnima. Sam definitivno zahvalna, dakle, HDZ-u što me podržao kao kandidata. Međutim, to ništa ne znači u kontekstu zakona i njegovog provođenja. Rekli ste treba poboljšati propise i najavili ste nekakve promjene. Hoćete li se zalagati možda za veće ovlasti povjerenstva? Pa mi smo, dakle, povjerenstvo i dakle, radna skupina je počela svoj rad u studenom prošle godine, dakle, sad već 5 mjeseci. Povjerenstvo je dalo svoje primjedbe i to dosta opširno. Mi ćemo se sigurno zalagati da imamo ovlasti barem jednake kakve smo imali sada, ako ne i veće. Što se tiče kažnjavanja i onog problema da ne možete kazniti zapravo nakon određenog vremenskog roka sankcionirati novčano, taj dio bismo svakako htjeli riješiti u novom zakonu. Međutim, vidjet ćemo kako će to ići. Dakle, radna skupina još nije imala službeni sastanak od kad sam ja član radne skupine. Dakle, ja sam imenovana svojim dolaskom na mjesto predsjednice. I čekamo sad prvi sastanak radne skupine da vidimo u kojem smjeru će to krenuti. Ako ima političke volje, mislim da će zakon biti jako dobar. Ranije niste htjeli komentirati neriješene predmete, sad ste vjerojatno već stekli uvid u njih. Koliko ih je, koliko ste ih zatekli i koji će vam predstavljati najveće izazove? Pa svaki član povjerenstva, dakle nas 5, ima svoju referadu, ja imam svojih oko 50 predmeta. Ono što sam sad pokušala od početka je da riješim one predmete koje su stari. Dakle, imam nešto iz imam jedan iz 2014. imam neke predmete iz 2015. godine i pokušavam paralelno rješavati te stare predmete i novo pridošle predmete, nekakav način, nekakav balans. Ima predmeta koje će javnosti biti vjerojatno zanimljiviji od drugih. Međutim, nama su svi predmeti isti. Jest da je pritisak donošenja odluka kod tih predmeta koje javnost budno prati veća. Međutim, što se tiče same važnosti predmeta, svaki predmet je za sebe važan. Kada će se na dnevnom redu naći slučaj Bernardića sa stipendijom i ministrice Dalić vezano uz Agrokor? Pa svi ti predmeti su u dosta zreloj fazi. Neke od njih smo već i raspravljali na svojim radnim sastancima. Neki će biti raspravljani u sljedeće 2-3 tjedna. Nećemo se libiti krenuti rješavati i predmete koji su medijski jako eksponirani. Međutim, kada za to dođe vrijeme, kada svi dokumenti koji su nam potrebni za odlučivanje budu u spisu i kada ćemo nas se svih 5 složiti da je došlo vrijeme da možemo odlučiti. Jer ipak za svaki predmet, dakle, ne donosim ja odluku, nego nas troje mora izglasati minimalno troje, dakle svaku odluku u svakom predmetu i dok to nećemo biti u stanju postići, nećemo ni donositi odluke. Je li po vama sporno što je vlada na neki način tajno imenovala brata ministrice Obuljen Koržinek predsjednikom vijeća HAKOM-a? Pa te predmete smo mi otvorili, čisto da vidimo i da dobijemo informaciju na koji način se odvijala ta priča. Dakle, da li je ministrica sudjelovala na sjednici vlade, da li je glasala. S jedne strane zatražili smo informacije, još ih nismo dobili, moramo vidjeti šta se dešavalo na toj sjednici vlade. S druge strane, njezin brat je doista godinama bio u tom sektoru, poznati u tom sektoru, stručni u tom sektoru, ali svakako se
morala izuzeti od glasanja o tome da li će on biti imenovan. Kada ćemo vidjeti, dakle, sve bitne činjenice u predmetu, mi ćemo i vidjeti što ćemo dalje. Dakle, otvoren je, a vidjet ćemo u konačnici, nakon što pridobimo sve dokumente koje smo tražili, kako će biti naša odluka daljnja. Možete mi komentirati, ministar Kuščević je htio da Josipa Rimac i Dalija Orešković zajedno rade na zakonu o sprječavanju sukoba interesa. Je li po vama sporno, Orešković je to odbila, ali svejedno, je li po vama sporno da gospođa koja je kažnjena, Josipa Rimac, zato što je bila u sukobu interesa, radi na novom zakonu, i je li po vama sporno što je uopće takva osoba postala državna tajnica? Pa gledajte, nije ona ni prva ni zadnja koja je dobila neku prijavu, odnosno bila sankcionirana novčano sa strane Povjerenstva za rješavanje sukoba interesa. S druge strane, ona je već 5 mjeseci na čelu te radne skupine. Dakle, ona je bila na čelu radne skupine i kada je Povjerenstvo bilo u starom sazivu. Dakle, to nije nikakva nova informacija. Ne znam zašto je sada digla toliko buka, kad je to nešto što je već 5 mjeseci prisutno. A gospođa Orešković je odbila, očito smatra i da ta ne, ona je bila. Gospođa Orešković je bila u radnoj skupini kada je gospođa Rimac bila predsjednica. Dakle, u 12. mjesecu prošle godine nisam ja bila predsjednica, bila gospođa Orešković. Zar ne? I što mislite, zašto sam da sad povukla? Pa ne znam zašto se, ko? Gospođa Orešković? Orešković. Pa gospođa Orešković bila tamo po funkciji, kao što sam sad ja umjesto nje. Nije se ona povukla sa funkcije. Dakle, radna skupina je osnovana u 11. mjesecu prošle godine, radila je do sada. Povjerenstvo je zajedno na čelu sa Dalijom Orešković dalo svoje primjedbe na predmetni zakon. I to na jedno 15, 16, 17, 18 primjedba, baš smo ih lijepo definirali i dali povjerenstvu na radnoj skupini, na čelu kojeg je bila i tada, a i sada je gospođa Rimac. Da li je gospođa Rimac trebala biti na čelu te radne skupine, to ostavljam politici. To mene doista u ovom ne zanima, jer ja na to ne mogu utjecat. Dakle, niti ju ja mogu imenovati radnu skupinu, niti mogu odimenovati. Dakle, to je nešto s čim se povjerenstvo nosi od kada je gospođa Rimac imenovan i tu ne vidim ništa sporno. Na nama je, na povjerenstvu je, da sa svojim profesionalnom stavom, da sa svojim argumentiranom raspravom učinimo da ovaj zakon bude što bolji. I mi to možemo bez obzira na to koja osoba vodi radnu skupinu. Ako ima političke volje, definitivno će zakon biti dobar. Uostalom, imate unutra u radnoj skupini Ministarstvo pravosuđa, imate u radnoj skupini i Ministarstvo za upravljanje državnom imovinom, dakle ima još ljudi koji mogu doprinijeti ovom zakonu. A naravno, ako se gospođa Dalić željela pridružiti, mogla se isto tako pridružiti kao neovisni stručnjak. I za kraj nezaobilazno pitanje ovih dana. Jeste li za ili protiv ratifikacije Istanbulske konvencije? Apsolutno za, to je meni potpuno nedvojbeno pitanje. Evo, može kratko obrazloženje. Pa mislim, dakle, kao prvo, kao majka, dvoje kćeri, kao žena koja već godinama se kroz svoj bivši posao borila za ekonomsko osnaživanje žena i protiv diskriminacije, meni se čini potpuno normalno da se podrži ratifikacija Istanbulske konvencije, tim više što mislim da je u Hrvatskoj nasilje u obitelji uzelo maha. Negdje su po prosjeku oko 20 žena ubijeno godišnje od partnera, odnosno iz obiteljske povezanosti, što mi je strašan podatak, pri čemu nemate tu samo tu ženu, nego imate i u većini slučajeva i djecu koje to gledaju. Dakle, ne podržati tako nešto, meni je onako, ne mogu to razumjeti. Jeste li pročitali konvenciju? Ima li po vama tu rodne ideologije? Ako mislite na onaj dio roda koji se odnosi na rodne uloge, to je meni apsolutno nesporno. Dapače, mislim da se te rodne uloge trebaju maknuti iz društva, zato što se dokazano kroz odgoj i obrazovanje utiče na to što bi curice trebali biti, odnosno što bi dječaci trebali postati. Mislim da ti stereotipi nisu dobri. I mislim da svaka curica može biti astronaut, a isto tako i da svaki dečko može biti, ne znam, baletan, kuhar, što ne znam što je kod nas u Hrvatskoj još uvijek kao stereotip da ne može postati. U svakom slučaju, mislim da nema nikakve prijetnje, da je puno veća prijetnja činjenica da netko može ubiti ženu i da ima nikakve ili male posljedice, nego to da li je neka rečenica u toj konvenciji sporna. Evo, hvala vam, gospođo Novaković, puno na gostovanju. Intervju Media Servisa.